Nogometni savez Županije Istarske i ove godine organizirao zimsku malu nogometnu ligu za mlađe dobne kategorije. I više nego uspješan pilot projekt iz prošle godine, ovog puta je na radost svih nogometnih klubova u Istri te stotine mladih talenata ugledao svjetlo dana. Visoku letvicu koju je postavilo vodstvo Županijskog nogometnog saveza po mnogim razmišljanjima prije početka natjecanja bilo je teško nadmašiti. No, pod ko zna koji put, vodstvo saveza pokazalo je zavidnu razinu kvalitete, organizacije te uloženog truda i energije da najmlađim natjecateljima u periodu zimske pauze omogući natjecanje koje će ih održati u trenažnom procesu i pripremiti za velike nogometne terene. Nije pritom riječ o bilo kakvom natjecanju koje se provodi kako bi se zadovoljilo apetite trenera, roditelja i navijača, nego upravo suprotno, odlično organizirana liga koja je svoje simpatije i pohvale zaradila i diljem Lijepe naše. Shodno odluci izvršnog odbora Nogometnog saveza Županije Istarske, liga je organizirana za dječake i djevojčice, a za razliku od prošlogodišnjeg prvog izdanja kada su se natjecale kategorije U9 i U11, ove godine su uključene i kategorije U14, U16, U18 kod dječaka i kategorija U14 kod djevojčica. Dokaz je to velikog interesa, ali i predanog rada nogometnih djelatnika koji aktivnim angažmanom osiguravaju veliki broj mladih nogometaša, čiju ćemo kvalitetu zasigurno gledati u budućnosti i na velikim travnjacima. Pa evo, ja sam stvarno prezadovoljan s ovim što smo mi odradili ove godine. Ovo je punih 50 dana bespoštedne borbe na svim terenima u Istri, znači u dvoranama širom Istre. Igralo se fudbal, više od 500 utakmica odigrano u ovih 50 dana, prema tome ovaj, lijepa brojka, sudjelovanje 1300 djece, sve pohvale svima koji su sudjelovali, svima onima koji su nam pomogli, a najviše o svemu dovoljno govore radost djece, roditelja, trenera koji su prezadovoljni ovim projektom i samo mogu najaviti da i u idućoj godini idemo još jače i još bolje. Mi smo krenuli sa idejom da šta više djece igra nogomet, pogotovo u zimskim periodima, jer vani je loše vrijeme, i danas imamo kišu, prema tome ta djeca bi danas svi bili negdje za kompjuterom, stajali ispred televizije i ne bi radili ništa. Tako smo danas ovdje okupili ovih 12 ekipa u završnici i ova kategorija U9 se pokazala zaista sjajnom. U11 jučer je bila isto sjajna, a ove godine pridružili smo im i one tri kategorije ekipe U14, U16, U18, ali to je bio pun pogodak i već sada su nam svi najavili da iduće godine dolaze, iduće godine ćemo neke novine koje su nam sad predložili već da bi vam mogli uvesti. Mi ćemo sve to prihvatiti, stavit ćemo na jedan papir i napravit ćemo turnir onakav kakav roditelji, treneri, djeca žele. Evo, ja sam siguran da ćemo u svemu tome uspjeti. Posebno bih pohvalio još jednu kategoriju, to su djevojke koje su se ove godine prvi put pojavile. Nažalost, uspjeli smo skupiti samo kategoriju u 15. Sjajna je stvar da smo kupili dvije selekcije nogometnog saveza Županije Istra koje su putovale u Radomlje po prvi put na turnir. Uz njih bili su tu ekipa Pazinke, Istra 1-9-6-1, prema tome i ženski nogomet u ekspanziji, i tako da siguran sam da ćemo u budućnosti krenuti još bolje prema svemu ovome. Ja bih se ovim putem i zahvalio svim onima koji su nam pomogli da ovo odradimo, prije svega Hrvatskom nogometnom savezu koji nam je partner u svemu što radimo i bez njih zaista bi vam bili, rekao bi, ovaj brižni i siroti. A što se tiče svega ostaloga, sve pohvali idu i sportskim igrama mladih koji su već drugu godinu za redom naš partner, kroz Coca-Cola Kupi, Tomi Kupi, pobjednici ovih svih turnira idu na završnicu Coca-Cola Kupa u Split i Tomi Kupa isto u Split, prema tome i to je jedna nagrada svim onima koji su došli do kraja i sudjelovali u svemu tome. Također svim ostalim sponzorima zahvaljujem, posebna pohvala je svim gradovima i općinama koje su nam dali dvorane na korištenje, hvala im, bez njih bi zaista ovo bilo sve nemoguće odraditi. Evo, vidimo se i sljedeće godine u još brojnijem izdanju. Nadamo se da nije to utopistički očekiva da budemo, da imamo više od 1200-1300 djece na parketu. Nadamo se nekih brojka od 1500, recimo, stavimo se nekakav cilj da to bude naš cilj za iduću godinu. A ja ne vjerujem da bilo koji drugi sport, ali i događaj u Istri može okupiti više djece nego što možemo mi u nogometu. A sad malo o brojkama. Sveukupno je na ovogodišnjoj zimskoj ligi nastupilo 119 ekipa s više od 1200 igračica i igrača, a u gotovo dva mjeseca provođenja natjecanja odigrano je nevjerojatnih i za svaku pohvalu organiziranih 444 utakmice. Kako bi se smanjili troškovi klubovima te omogućila veća dolaznost nogometašice i nogometaša na utakmice, iste su se u pravilu odigravale vikendima i to u dvoranama diljem Istre. Sjajnu igru i prezentaciju mladi talenti pokazivali su u Poreću, Rovinju, Novigradu, Buzetu, Pazinu, Labinu, Umagu, Kašteliru, Vrsaru te na Velom Vrhu. Pritom se u nekim dvoranama igralo i više od dva dana, što pokazuje da su i gradovi i općine prepoznale važnost sporta kod najmlađih dobnih kategorija.
Ukupno se u dvoranama diljem Istre provelo 192 sata igrajući mali nogomet, a ovo je natjecanje bilo posebno po tome što se ostvarila suradnja sa sportskim igrama mladih, u kojima će sudjelovati pobjednici upravo ove lige koji idu na regionalne i državne završnice. Cilj je stoga omogućiti i dalje natjecanje onim klubovima koji su pokazali najveću kvalitetu, uz istovremeno širenje poznanstva izvan granica Istre. Ne treba zaboraviti spomenuti i da su suci Nogometnog saveza Županije Istarske značajno doprinijeli kvaliteti igre, a kako je to izgledalo iz kuta delegata, poslušajmo u nastavku. Suđenje je bilo besprijekorno, svi su bili zadovoljni, nije bilo većih propusta i odrađeno je vrlo dobro. Moj prijedlog bi da bi trebalo i u grupama da sude dva suca, jer u grupama sudi po jedan sudac, samo u četvrtfinala sude dva suca. Da bi to bilo još transparentnije, još bolje, bez ikakvih prigovora da li je lopta prešla preko linije, da li je aut, da li nije aut. Zamole se treneri da dignu ruku kad lopta izađe, ali neki to poštuju, neki ne poštuju. Djeca su poštena, pogotovo ovi U9, U11, oni sami stanu kad lopta izađe vani, sami dignu ruku, sami priznaju. Kad iz auta se uputi na gol, golman dira loptu, suci navide, sam prizna da je dirao loptu pa se prizna gol i fair play kod te djece je stvarno fenomenalan. Pohvalimo stoga i pobjednike ovogodišnje zimske malonogometne lige. Istra 1-9-6-1 slavila je u kategorijama U9, U11, U14, U16 za dječake te u kategoriji U14 za djevojčice, dok je u kategoriji do 18 godina titulu ponio Stanoinvest Futsal klub iz Pule. Jako sam zadovoljan evo kako je turnir završio, evo na kraju prvo mjesto sa mojom U9 ekipom. Organizacija turnira je bila evo od samog početka na visokom nivou. Nadam se u budućnosti da će ovo natjerati drugu djecu da krenu igrati nogomet. Je lijepi osjećaj biti prvi? Da! Ko je zabio najviše golova? Lukas! Koliko si golova zabio? Četiri golova. Majke više. A ja sam četiri danas. A danas? Hoćeš i sljedeće godine doći? Da. Koliko golova će sljedeće godine zabiti? 100, ne znam. Najvažnije je da ste vi prvi, jel tako? I da ste dobro igrali. Da. Super, jeste zadovoljni kako ste igrali? Da. Super, sretno dalje svima. Hvala. Pa ja bih samo čestitao organizatoru. Ovo je po prvi puta da se u našim prostorima ovdje organizira tako nešto. Ne da je ovo dobro, ovo je jedna avangarda, ovo je jedan novi moment. Da još jedan puta potvrdimo da u Istri ima izuzetno puno talenata. Ovo sada pokazuje već ta središta da gaje uz kvalitetu, da radne navike, socijaliziraju djecu, a organizator je hvala vrijednu akciju proveo ili provodi. Ja nakon 44 godine trenerskog staža samo mogu čestitati. Organizacija izvanredna. Pokazalo se da su tu maksimalno roditelji, da su tu djeca i ovdje gdje god je mladost to pobjeđuje. I mi kao klub imamo preko 200 djece, ali i ovdje smo sa 6, odnosno 8 ekipa. Znači dali smo maksimalno svoj doprinos. Još jednom uz čestitke želim da ovo pređe u tradiciju i da ovdje sada izvuče pouku i savez i struka. Mada kažem, Zvonović, tajnik i općenito ti mladi ljudi nose sa sobom nešto novo i mi to moramo prihvatiti i naravno kao što vi isto propagirate, neka sve što se može uložiti, uloži u djecu. Stigli smo tako do kraja još jednog izdanja Zimske malonogometne lige za područje Istarske županije. Nakon stotine sati loptanja u dvoranama, općina i gradova u Istri, u jedno smo sigurni. Istarska nogometna mladost ima svijetlu budućnost, onu istu koju smo nekad gledali kod proslavljenih istarskih velikana. Svjetla nogometnih pozornica, onih najmlađih natjecatelja, sada su privremeno ugašena, a do nekih drugih burnih proslava golova, suza radosnica i poteza u stilu najboljih europskih igrača, pričekat ćemo do idućeg proljeća kada kreće novo izdanje ovog natjecanja. Do tada opraštamo se uz izreku legendarnog Pelea: uspjeh nije slučajan, to je težak rad, izdržljivost, učenje, studiranje, žrtvovanje, ali prije svega ljubav prema onom što radite ili učite.